Nakon što je jučer potvrđena zaraza koronavirusom kod jednog od radnika koji se vratio iz Švedske, danas prije podne izvanredna konferencija za medije Županijskog stožera civilne zaštite i podaci o novooboljelima. Dio testova radnika koji su pristigli iz inozemstva je gotov. Imamo još 5 novooboljelih, tako da iz te skupine radnika ima ukupno 6 oboljelih od COVID-19. Potvrđeni slučajevi dolaze iz skupine od 20 radnika koja se iz Švedske vraćala u Hrvatsku. Dio je s područja Brodsko-posavske, a dio iz susjedne županije. Prvi pozitivan radnik kojemu je prekjučer dijagnosticirana prisutnost virusa izvijestili su iz bolnice, dobrog je općeg stanja i dalje s blagom kliničkom slikom bolesti. U bolnici je još 6 osoba na odjelima COVID-1 i COVID-2 iz domova za starije koji su negativni, ali se prati njih ovo stanje. Od jučer je dakle jedan hospitaliziran, kod ovih ostalih se dakle u tijeku je procjena njihove kliničke slike, međutim ne djeluju kao uznapredovali, odnosno jači oblik bolesti, tako da će im se nakon obrade u dogovoru s epidemiološkom službom odrediti da li će biti hospitaliziran ili ne. Za sada mislimo da neće biti potrebe. Najveći do sada skok broja zaraženih u jednom danu dogodio se kada je stanje u Brodsko-posavskoj županiji 3 tjedna bilo epidemiološki vrlo povoljno. I ovi podaci koji su danas prezentirani govore zapravo kako se situacija može promijeniti jako brzo i da svi oni ljudi koji su u samoizolaciji je potrebno da se drže tih mjera u samoizolaciji, da ne kontaktiraju sa drugim ljudima, da ne izlaze iz samoizolacije i da se drže svih onih mjera koje su propisane, da u slučaju pojave simptoma se odmah jave bilo svom liječniku, bilo epidemiologu. U trenutnoj situaciji, poručuju epidemiolozi, ipak očekujemo još oboljelih. Vidjet ćemo kako će se situacija dalje razvijati, ali evo, ovo su ti podaci koje smo danas dobili. U tijeku je naravno sada epidemiološka obrada i dalje, pa ćemo vidjeti do kojih ćemo rezultata doći. O lokacijama oboljelih po županiji ipak nisu htjeli govoriti. Ne bih htio te ljude stigmatizirati, obzirom da su neki ljudi koji su ranije bili pozitivni imali problema u svojim mikrosredinama, pa vas ja molim za razumijevanje da prihvatite informaciju da su sa područja Brodsko-posavske županije. Iz brodske bolnice, koja je, podsjećam, od ponedjeljka uvela ponovno dijagnostičke preglede i zahvate, zadržali su punu pripravnost u obje zgrade gdje primaju pozitivne pacijente. Vidimo da je dovoljno jedan trenutak nepažnje da zaboravimo na odgovornost i da se ponašamo, dakle, u ovom trenu je bitno da se ponašamo odgovorno, a naročito ja molim kad dolaze dakle u bolnicu, jer pokušavamo reaktivirati bolnički sustav u cjelini i zbog toga evo molim za koncentraciju i strpljenje kao što smo do sada bili. Županijski stožer izvijestio je i o današnjim kapacitetima karantenskog smještaja. To je jutros 25, to je puni kapacitet naše karantene. Očekujemo danas i sutra 4 ili 5 osoba da će izaći van. A izišli su i s demantijem vezanim za organizaciju sutrašnjeg defilea motorista. Jučer je to otkazano, prema informacijama piše na preporuku Županijskog stožera civilne zaštite Brodsko-posavske županije. Dakle, niti smo ikada dobili kakav zahtjev za odobrenje toga defilea, niti smo izdali kakvu preporuku za otkazivanje toga, pa evo molim da to prenesete radi istinitog informiranja javnosti. Osobno smatram da za tim defileom ne bi bilo ništa sporno, budući su motoristi, kako je to bilo zamišljeno, išli na razmak od 2 metra, ali evo mi nismo dali nikakvu niti zabranu, niti preporuku da se to otkaže. Što se epidemiološke situacije tiče, s novim podacima o 5 novooboljelih u zadnja 24 sata, ukupan broj COVID-19 pozitivnih u županiji je 26.